Vrijeme je korizme, vrijeme je kada mi kršćani intenzivno promišljamo o smrti i muci našeg gospodina Isusa Krista. U župi Vodice vi uvijek u vrijeme korizme priredite vjernicima jedan slikoviti prikaz muke i smrti Isusa Krista. Evo, o čemu se radi ove godine? Vidimo, ovo je zaista impresivno djelo i za vas. Jedan mi je put, jedan prijatelj rekao, kaže, lako je bilo Isusu, kaže, on je znao zašto je trpio i umro. Ja sam htio upravo to posadašniti, da je Krist umro prije 2000 godina za nas, ali da njegova muka, zbog naših nagomalenih grijeha, nije prestala. On i danas za nas trpi i nosi naše križeve, napose one koji odbacujemo. Zato sam u ovoj korizmi, u ovoj godini vjere, kad nas crkva na poseban način poziva da se obratimo i da slijedimo Krista, mislim da je najbolji znak te godine vjere križ. Vidimo, ovdje ima dosta križeva, svi ovi križevi simboliziraju vrlo vjerojatno i sve one naše križeve. Tako je, ovaj Krist trpeći koji nosi križ, onaj povijesni na kome je bio raspet, on nosi i sve ove naše križeve koje se nama činu strašno veliki, ali kad ga usporedimo ovako sa Kristovim križom, da vidimo kako je to naš križ jako simboličan. Mi se danas služimo svim i svačim, pa skraćujemo svoje križeve, pa i bušimo da nam budu lakše, kad nam dođe neka nevoljena, zbušimo jednu rupu, pa drugu, pa treću, samo da nam bude lakše. Ali taj križ je most preko kojega moramo proći na drugi svijet. I moramo proći preko jedne provalije. Ako bude kratak, nećemo mu moći premostiti. Ako bude previše izbušen, kad sad nema njega, puknuće. Zato bih preporučio svima da ne tražu da ih Isus oslobodi križ, nego da molu da Isus pomože nositi križ. A ovdje je posebna poruka upravo Isusova, da on moli nas da mi pomognemo nositi sve te odbačene križeve. Zato je ovdje natpis: Dijete moje, molim te, pomozi mi nositi sve ove odbačene križeve. Ja sam tvoj trpeći Isus. On nas voli do kraja. On za nas sve čini. Ali nas ne može spasiti nas bez nas, bez naše žrtve. I kad bi anđeli mogli biti zavidni, onda bi nam zavidili na dvim stvarima. A to je na Euharistiji i na trpljenju. Jer iako su stalno u svoga Krista, u slavi, ne možu biti jedno s Kristom, a mi to u Euharistiji možemo biti jedno. Sa našim Bogom postajemo jedno, jedan duh, jedno tijelo. I drugo, iako su stalno uz Isusa, anđeli ne možu trpjeti jer su čisti duhovi. A mi smo po tom upravo slični po Kristu, jer je on trpio od rođenja u štalici smrdljivoj, pa u bijegu Egipat i na vještanju evanđelja gdje je bio prezren i na koncu izdan, zatajan. Njegov se narod pred Pilatom njega odrekao i za nas je na strašnim mukama, probijen čavlima, umro na križu. Vidim ovdje jedan i križ obojen u hrvatsku šahovnicu, vjerojatno on simbolizira i križ hrvatskog naroda. Pa svakako. Tu sam stavio križ koji je obojen u boju, šahovsku boju, crvenu i bijelu. Bijela označuje hrvatsku povijest koja je bila čista u borbi za krš časni i slobodu zlatnu. A crvena polja označuju sve mučenike i krv koje su prolili kroz 14 stoljeća postojanja hrvatske borbe za samostalnost. Evo, mi smo jedina država na svijetu koji smo od Svete stolice dobili naslov Antimurale Christiani, prežiće kršćanstva. I nažalost, evo, ja sam ga postavio upravo tako da smo taj put koji smo prošli naši stari oci pomalo napuštamo, idemo u nešto nepoznato. Zato sam ovdje ispred stavio jedan panj, lozu koja označiva Europu. To bih rekao kao stari vinograd s koga su opustošili veprovi i svi današnji umnici koji odbacuju Krista, koji odbacuju crkvu, koji odbacuju obitelj, koji ne priznaju pravo na život od začeća do prirodne smrti i služu se svim i svačim da uništi taj duh kršćanstva.
evo čak su se odrekli jeli, bilo kakvog imena u Ustavu Europe. I to se moramo zamisliti stvarno gdje ićemo, kud nas vodi ovaj svijet i smatram da je jedino ispravno upravo da se vratimo korijenima.